kluba Sveti Marko iz Makarske, koji učestvuje u organizaciji ovoga svega. Organizator je turistička zajednica Podgora sa općinom Podgora i pokušajemo da ovo bude tradicionalni svako predljeto, svako proljetno ili ljetno okupljanje, tako da se bude jedno novo događanje u Podgori. A možete li reći šta je danas bilo ovdje? Danas je ovdje bila trka u Japankama da bi se pokazalo kontrom nekom da se da se na Biokovo ne ide u Japankama, nego da treba u sipanama se ići sa određenom opremom i svim tim, jer Japanke zaista u ovakvoj divini i ovdje svemu su vrlo opasne. Turistička zajednica općine Podgora. Htjeli bi se prvenstvo ovim putem zahvaliti svim sudionicima prvog Japanka Biokovo Challenge-a, koji su svojim prisustvom podržali ovaj događaj koji prvenstveno ima edukacijsku namjenu, a zatim rekreacijsko zabavnu. Mi smo ovaj događaj kreirali, kao što sam rekla, prvenstveno da bi educirali nedovoljno informirane turiste i sve posjetitelje bilo koje planine, da se na Biokovo mora ići izuzetno dobro opremljen, što su demonstrirali naši HGSS-ovci iz Makarske, Park prirode Biokovo, Crveni križ i vatrogasci Podgora. Krabić, stručni voditelj Parka prirode Biokovo. Recite mi današnji dan, što ste vi demonstrirali ovdje? A danas smo povodom ove utrke u Japankama htjeli još jedan put našim posjetiteljima i ovim sudionicima ove utrke malo pokazati nešto o biljnom i životinjskom svijetu Parka prirode Biokovo, prvenstveno o vodozemcima i gmazovima koji žive na Biokovu. Htjeli smo ukazati na to, iako neke zmije mnogi smatraju opasnima, one su jako važne, one su bitne za bioraznolikost, također su i zaštićene, tako da ih ne smemo uznemiravati i trebamo se ponašati na način da ih ne uznemiravamo, da naučimo nešto o njima, da ih znamo prepoznati, što je vrlo važno, da razlikujemo otrovnice od neotrovnica, također o načinu života vodozemaca na Biokovu. Tako da mislim da smo ovom današnjom edukacijom povodom utrke ovdje na Donjoj Gori našim malim posjetiteljima dali neke vrlo zanimljive informacije.